Često se zna reći kako je komunalna infrastruktura potrošna i kako zahtjeva stalno ulaganje i obnovu. No u ponekim dijelovima našega grada tu obnovu su čekali i po pola stoljeća. Posljednji primjer vodi nas na Jug 2 u Kornatsku ulicu i 6 manjih poprečnih koje su još imale betonske ploče iz 60. godina prošloga stoljeća. Ova cesta uopće nije bila adekvatna niti primjerena uvjetima za život u 2022. godini. Danas evo otvaramo Kornatsku ulicu i uzmimo još 6 poprečnih ulica gdje je bila betonska ploča. Vrijednost radova 451.000 kuna i izvela je gradska tvrtka Unikom. Kada tome dodamo prilog da smo nedavno obnovili i rekonstruirali i Murtersku ulicu na Jugu 2, vrijednost radova 485.000 kuna, dolazimo do toga da smo ove godine u cestovnu infrastrukturu samo na Jugu 2 uložili 936.000 kuna. Stanari naravno više no zadovoljni. Do prije mjesec dana ova ulica se zvala Kornatska tragedija. Dakle, konačno smo dobili ravnu cestu, nadam se da će ona dosta dugo držati, ima na njoj još raditi, imamo problema kad nam kiša pada u ovom kanalu, voda leži i polako odlazi i tako, ali to je ovo, napravili smo nešto što smo prije 2 godine molili, išli smo od kuće do kuće, inicirali, tražili od lokalne vlasti, evo konačno smo to dočekali. Posao je odrađen u kratkom vremenu, a riječ je o jednosmjernoj ulici koja ozbiljniju rekonstrukciju nije doživjela od kad je izgrađena sredinom prošlog stoljeća. Kiše i vremenske neprilike uništile su tu već dotrajalu betonsku cestu. Znamo i sami da se sad sve asfaltira, tako smo i ovdje znači, riješili oborinska odvodnja i rigole su ostale iste. Napravljen je pad sa novim asfaltom, te uz ovih 6 ulica poprečnih koje su dužine 50 do 60 metara, ovisi kako koja, time smo zaokružili, znači širine su i Kornatske te ulice 3 metra, Kornatska 390 metara, novog asfalta ove ulice, ovih 6 ulica 50 do 60 metara svaka. Uz to i spomenutu Murtersku koja će uskoro biti završena, gradonačelnik je podsjetio i na druga ulaganja na jugu. Kada sam preuzeo odgovornost za vođenje grada Osijeka, Bajeru je prijetilo isušivanje, uspjeli smo to riješiti, sad je voda veća metar i pol u odnosu na prijašnje stanje, što je jako dobro i spasili smo Bajer. U budućnosti od njega planiramo napraviti moderno izletište i kupalište za sve stanovnike Juga 2 i grada Osijeka. I druga inicijativa gradske četvrti bila skidanje čeličnih okova sa spomenika Hrabro srce braniteljima i civilima na Jugu 2. To smo isto skinuli. Uz zahvale za sve učinjeno, predsjednik vijeća gradske četvrti napominje kako to nije sve i kako se ulaganja nastavljaju. Od tih nekih stvari iz prioriteta, znači vrši se i iscrtavanje parkirališnih mjesta koje se nisu recimo iscrtavale 30 godina, ajmo to tako reći. Onda tu još mogu isto također napomenuti dječje igralište, obnavljanje određenih dječjih igrališta, pa čak i komunalne opreme, znači koševi za smeće i tako dalje. Tako da se sada zaista puno više radi, više nego ikada. Na kraju gradonačelnik je priopćio i dobru vijest za stanare Lošinjske ulice, da je građevinska dozvola ishodovana i da će radovi uskoro krenuti.